Evo ljudi, u nastavku možete vidjeti snimku po noći, znači možete vidjeti koja je kvaliteta video snimke po noći, kakvi su detalji. Nažalost, još nisam uspio uhvatiti trenutak kada se svjetlo upali. Iako je bilo, mogli se vidjeti neke životinjice, mačke, to ne znam da li je to jež ili ne. Slobodno recite je li to jež, ne znam, mačka se boji ježa ili nečeg trećeg. Puputama tek kad se kreće čovjek ili nekakav objekt te dimenzije, onda se tek svjetlo upali, dok kao što ste mogli vidjeti, dok se recimo taj jež ili mačka kreću, svjetlo na kameri se ne želi upaliti. A u svakom slučaju, evo, pogledajte cijeli video, pa sami odlučite da li je to zadovoljavajuća noćna snimka ili ne. U svakom slučaju, javite kako ste zadovoljni sa video snimkom. Pozdrav!